Besplatne ribice na Korzu na blagdan Svetog Nikole dugogodišnja su tradicija u Rijeci, pa tako i ove godine. Podjela marende počela je u 11 sati, a do tada se već formirao red iza adventske kućice na Trgu Republike Hrvatske. A srdelice, frigamo nekih 50 kila i tako. Ima ljudi jako puno. Tek je počela. Ribice su samo? Ribice, srdelice samo. Ribice na Korzu nikad ne propušta Marin, bivši pomorac, kojemu blagdan Svetog Nikole posebno znači. To je blagdan i pomoraca, blagdan i djece, blagdan i starijih, odnosno nemoćnih. Za pomoraca to znači samo naprijed. A ribice su, kaže, svake godine ukusne i svojevrsna tradicija kojoj ostaje vjeran. Riba je odlična, praznik isto tako. Ja sam već dobil u čarapu unutra jer je jako dobro, jer sam bio dobar valda, bit ću tako i dalje. Večeras idemo u Kraljevicu na blagoslov mora i brodica. Ovaj običaj, ove podjele ribe ovdje na Korzu vam se sviđa? Koji svake godine, daleko od toga. E, odlično je. Marendi na Korzu pridružio se i velečasni Luka Lučić. Smatra kako je podjela besplatnih ribica građanima dobar kršćanski običaj. Jer Isus je rekao još u ono vrijeme što je Sveti Nikola biskup primjenjivao u miri kad je bio u Maloj Aziji biskup, siromaha ćete uvijek imati sa sobom. Samo ih treba prepoznati. Treba vidjeti i mi kršćani držimo da se Isus oblači u siromahe i kad njima donesemo radost, evo običnom podjelom ribe i malo kruha, to je već nekakva početna radost koju oni mogu širiti dalje, da svi tako jedni drugima trebamo činiti. I kao što su djeca jutros bili radosni kad su našli one paketiće, ta ista radost vidimo i ovdje. Podijeljeno je ukupno 600 porcija srdelica.